Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima mreže TV Split. Splitski vatrogasci i policija oko 13 sati zaprimili su dojavu o požaru na rivi pored turističke palače. Planula su dva motocikla na samom ulazu u Dioklecijanove podrume. Gusti crni dim proširio se kilometar iznad grada. Na terenu su izašla tri vozila, u pomoć su im priskočili i polaznici. Plamen je zahvatio i štekat obližnje kafića. Vatra se vrlo brzo proširila na desetak motocikala parkiranih ispred ulaza u Dioklecijanovu palaču. Uz pomoć brze intervencije splitskih vatrogasaca požar je brzo ugašen, a kao posljedica ostala je samo materijalna šteta. Kad smo mi došli, već desetak motocikala je bilo u plamenu, tako da tu u pomoći nije bilo spasa nikakvoga. Kad smo mi došli, to je vrlo brzo pogašeno i lokalizirano. Jedno auto je bilo u opasnosti, međutim građani su ga uspjeli pomaknuti dalje, tako da nije izgorilo. Gospodin koji je micao auto, tako ozlijedio je malo ruku, ali nikakve veće ozljede on nema, tako da je prošlo sve ok, samo sa materijalnom štetom. Je li požar bio podmetnut ili je sve to jedna velika nesreća, još se ne zna. Je li od kante za smeće ili od samih motocikala na velikoj temperaturi od neke benzine ili nečega, već to vam stvarno ne možemo reći, mislim, to će utvrditi istraga, ajmo reći, ako je bude, a vjerojatno će, pošto je velika materijalna šteta. Vatra je skoro zahvatila i automobil parkiran u blizini, ali na sreću turisti i prolaznici uspjeli su ga pomaknuti, te nisu samo spasili auto, već i oslobodili put vatrogascima do zapaljenih motora. Mladi turist koji je bio u prolazu, jedan je od prvih koji je priskočio u pomoć. Podijelio je s našom ekipom svoju priču, ali je htio ostati anoniman. Vatra je buknula na jednom od parkiranih motora. Pokušali smo je ugasiti vodom, ali bila je presnažna. Pomaknuli smo automobil da ne bi on izgorio, ali sam se porezao na staklo. Snažan plamen proširio se i na obližnji štekat. Odjedanput se čuo neki smrad. U kafiću mi smo mislili da je nešto, možda neki frižider, nešto nije u redu i samo je krenuo. I meni je tu bio motor, ali u zadnji sekund sam ga spasio. Na svojoj uobičajenoj lokaciji sjedio je poznati splitski prodavač Pape Casanov. Dan koji je započeo kao i svaki drugi krenuo je posve drugim putem, kada je osjetio miris dima i zapaljene plastike. Njegov štand sa špigetama bio je najbliže požaru. Na svu sreću imao je pomoć prolaznika koji su mu pomogli ukloniti štand i, kaže, spasili život. Pa eto, to bilo prije koliko, pol ure. Ja sam sjedio tu na banku sa špigetama i gorila je, ja mislim, treća, četvrta Vespa. Ispod sjedala je. Gorila je. Došao čovjek je prolija vodu, meni se čini. Samo jedan put je eksplodiralo. Normalno, priposno skočio sa stolice i sva sreća Boga da nisu našla dice ili turisti. Bilo bi žrtava. Drugo, a to drugo prvo je, na vrijeme smo makli, evo neka snima tamo, špigete i suncobran. Da je uvatilo to, a dio deklocijane. Ne daj Bože da je uvatio suncobran od špigeta, to je škure gore, pogledajte. Ovaj put nas je Bog spasio. Pola sata nakon što je na rivi izbio požar, otvoreni plamen buknuo i na Kozjaku u šumi iznad Kaštel Sučurca. Planula je borova šuma, makija i nisko raslinje, a vatrogascima su u gašenju pomogli i jedan kanader i air traktor. Do zaključenja ovih vijesti, vatrogasci su uspješno vodili borbu protiv vatrene stihije. Nadaju se kako vjetar neće pojačati, jer bi ponovo mogao razbuktati vatru na Kozjaku, kazali su nam u kratkom telefonskom razgovoru. Na koronu je pozitivno i troje djelatnika Splitsko-dalmatinske županije. Testirani su prošlog tjedna i njihovi nalazi su pozitivni. Još jedna osoba je završila u izolaciji kao njihov kontakt. Svi zaraženi su iz Upravnog odjela za gospodarstvo. U županiji kažu kako su postupili prema nalozima epidemiologa, te su dezinficirali urede u kojima su boravili pozitivni djelatnici. Upravni odjel za gospodarstvo i županija rade normalno. Posao neće biti ugrožen radi nekoliko pozitivnih djelatnika, kažu u županiji Splitsko-dalmatinskoj. Slijedi dnevni izvještaj Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Splitsko-dalmatinski stožer civilne zaštite izvijestio je da su danas zabilježena 24 nova slučaja zaraze koronavirusom na području županije, te da je u KBC-u Split umro 61-godišnji muškarac koji je uz nekoliko teških kroničnih bolesti bio pozitivan i na COVID. Obrađena su 303 testa, a novo oboljele osobe su iz Splita, Komiža, Omiša, Vrlike i Prgometa. Među novo oboljelim osobama nalazi se 11 štićenika i jedan djelatnik Centra za rehabilitaciju u Vrlici, od čega njih pet ima prebivalište u Vrlici, po jedna osoba u Šestanovcu, po strani Trilju, Segetu, jedna osoba u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i dvije osobe u Karlovačkoj. Svi uzorci Centra za rehabilitaciju u Vrlici su obrađeni od 104 djelatnika i 140 štićenika, dok se za tri osobe uzorkovanje mora ponoviti, izvijestio je stožer.
Od ukupno 24 novo oboljele osobe, njih 6 su kontakti prethodno oboljelih, dok se ostalih 18 osoba epidemiološki obrađuje. 534 građana nalazi se u samoizolaciji. 19 COVID pozitivnih pacijenata je na bolničkom liječenju u KBC-u Split. Za 2 godine Splitska turističko-ugostiteljska škola, koja je prije 2 godine ostvarila status regionalnog centra kompetencije, bit će potpuno rekonstruirana, a dogradit će se i postojeće školske zgrade, što će rezultirati novim prostorima za strukovna zanimanja, školskom radionicom, hotelom za trening učenika, studenata i partnera. Za tu namjenu dobili su više od 74 milijuna kuna iz europskih fondova, a uz infrastrukturne radove kreću i s izmjenom kurikuluma. Turističko-ugostiteljska škola postala je dio projekta pod nazivom Uspostava regionalnog centra kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva Split, koji je usmjeren i na provedbu obrazovanja, usavršavanja i osposobljavanja djelatnika i mentora u ugostiteljstvu i turizmu. Čak 85% financirat će se sredstvima iz Europskog socijalnog fonda, a 15% iz državnog proračuna. Naša ta priča cijelog projekta je najsveobuhvatnija u Hrvatskoj. Jer osim ovog ISF dijela gdje govorimo o kurikulima, govorimo o usavršavanju nastavnika, razvoju nekakvih inovacija i tome, drugi dio je da ta infrastruktura, a ta infrastruktura će koštati nekih između 95 i 100 milijuna kuna. Dio će biti iz europskih fondova, a dio će biti sredstva Splitsko-dalmatinske županije. Kroz ovaj projekt u cijelosti će se izmijeniti vizura škole. Izgradit će se nova škola na istom mjestu, dogradit će se smještajni kapacitet, školska radionica, što je u naravi hotel s 4 zvjezdice s 19 soba, 2 restorana i enološki praktikum, zapravo konoba. Unutar zgrade bit će i kantina, putnička agencija, ali i slastičarnica. To ostaće u biti jedan mali dio, možda 1/4 sadašnje škole. Sve će se drugo srušiti i gradit će se na novo i dograditi i novi praktikumi, taj smještajni objekt Akademis, kako ga zovemo, na nivou hotela 4 zvjezdice po prilici, koji će imati 19 soba i 3 restorana. Tu će biti prostor za učenje učenika s teškoćama, to je danas jako važno jer u našem sustavu obrazovnom to je dosta djece koje trebaju potporu sustava cijelog da bi bili uspješni građani sutra, jel? I na njih ćemo posebno pozornost obratiti. Bit će tu i putnička agencija i dakle i niz sadržaja koji zapravo čine jedan takav objekt i da na jednom mjestu zapravo djeca inicijalno mogu vidjeti sve ono što ih čeka sutra u realnom svijetu rada. Radovi će početi idućeg ljeta, a rok završetka je do kraja 2022. godine. Do tada bit će podstanari po splitskim osnovnim školama. Osim infrastrukturnih promjena, mijenjat će se i kurikulum, posebno u zanimanju hoteljersko-turističkog tehničara. Uvest će se i program cjelovite kvalifikacije na razini 5, što odgovara razini nekadašnje više škole, a bit će to međunarodni program na engleskom jeziku. Mi ćemo izraditi 4 ili 5 programa na 5. razini, to znači podsrednjoškolska razina, u koju zapravo mogu ući visoko obrazovanje i srednje strukovne škole. Znači, to je nekakav prostor zajednički, a u turizmu, onako istražujući malo i pripremajući se za ovu cijelu priču, to je najbolja pozicija za srednji menadžment. Znači, jer to su ljudi u biti koji steknu konkretna znanja upravo potrebna za pojedine pozicije u hotelskoj industriji. To nisu programi koji traju mjesec ili dva, to su programi koji će trajati između godinu i 2 dana, gdje ćemo mi, znači, kroz, naravno, infrastruktura koju ćemo mi imati, će nam tu jako pomoći, jer ćemo na licu mjesta zapravo moći pilotirati nekakve stvari, inovirati. Dakle, s obzirom da će tu biti jedan mali smještajni objekt,
hotel, akademička, kako ćemo ga god zvati, mi ćemo probati razviti procedure za vođenje upravo takvih malih hotela. Osnovat će se i Akademija za mentore te izraditi prijedlog za vrednovanje statusa mentora. Ovdje je riječ o edukaciji barem 1200 ljudi i to u neformalnom segmentu, a to su mentori, nastavnici i nezaposlene osobe, a za njih će školovanje biti besplatno. Projekt će u prvoj fazi koštati oko 80 milijuna kuna plus opremanje zgrade, a natječaj za izradu glavnog projekta otvoren je do konca rujna ove godine. Dio sredstava, točnije dodatnih 62 milijuna kuna, osigurat će Splitsko-dalmatinska županija. Marjan Pluća grada i omiljena rekreacijska zona Splićana napadnuta je automobilima. Zbog toga se u ovoj splitskoj park šumi protekle subote okupilo oko 300 biciklista koji su simboličnom vožnjom ukazali na potrebu da ova rijetka gradska zelena oaza mora ostati sačuvana od automobilskog smoga, ali i sigurna za sve rekreativce i kupače. Na Marjanu prizor koji se ne viđa svakodnevno. Splićani su pokazali da im je stalo do očuvanja jedne od rijetkih zelenih gradskih oaza. Čak oko 300 biciklista usprkos nesnosnim vrućinama, simboličnom vožnjom kroz Marjansku šumu prosvjedovalo je zahtijevajući da Marjan bude zona bez automobila. Nadaju se kako će njihov apel doprijeti i do odgovornih u gradu. Ma gledajte, Marjan je plijen određenih struktura i to već godinama. I one jednostavno žele raditi u nekakvom sustavu i po pravilima. Ja su se ta pravila savijala, mijenjala, lomila u njihovu korist na štetu građana. Građanima je dosta. Jer to ide sve gore i gore, iako su pravila 2014. ista. I jednostavno više ne žele dopustiti da riskiraju sebe, svoju djecu, svoje bližnje, šetajući park šumu Marjan i da se boje hoće li ih neko zgaziti. I onda vrlo jednostavno odlučili smo se svi za prosvjed, mislim da je poruka vrlo jasna. Svoje nezadovoljstvo ističe i Srđan Marinić, organizator prosvjeda i predsjednik društva Marjan, koji kaže da sa gradonačelnikom igramo igru šaha, te da je idući potez njegov. Ne znam ćemo li ovo ponavljati, vidit ćemo, ne znam, na potezu je gradonačelnik. Ako gradonačelnik neće poduzeti ništa, onda neka građani znaju šta im je izradi za sljedeće lokalne izbore, da ove maknu više, jer ovu situaciju sa restoranom na Benama, dok sam ja bio predsjednik upravnog vijeća, isto je i SDP podržava. Moja prva odluka je bila tada, ja sam tražio da se zatvori rampa. I stvarno se zatvorila rampa, ali se propuštala, samo se otvarala kako bi neko rekao ima na Bene rezerviran termin za balun, za tenis, za ne znam, rođendan, ono, otvoriš rampu. Inicijator prosvjeda je Ljubomir Juretić, koji kaže da je i više nego nezadovoljan ponašanjem građana. Ističe kako je hrvatsko društvo postalo inertno i koliko je važno da se čuje glas. Poziva ih da se bore za svoja prava. Ja se nadam da će ovo potrajati. Ovim prilikom bi ja jednostavno zvao ljude, prosvjedujte, bilo di za bilo šta. Ne, nemoj, ovo je demokracija. Inače, ne mogu reći drugim riječima na sve one koji su poginuli za ovu zemlju. Zašto je poginulo 25.000 ljudi, zašto još neke matere tražu svoju dicu, ako mi nismo u stanju jedno reći dosta, jer ovo sve skupa nema smisla. Onda ovo nije građanska država, ovo je, nemam pojma, neki ne znam čega, neki kvazimodo, no, između demokracije i pita Boga čega još, ono, ortačkog kapitalizma, to nema smisla. Ono, ako je zato ekipa ginila, onda kvragu sve, no. Ono, nismo trebali uopće ići u rat. Ono. Na prosvjedu je prisustovalo preko 300 prosvjednika, a usklici nezadovoljstva odjekivali su Benama. Ako ostanemo bez Pluća grada, propali smo. Totalno. Marjan je totalno devastiran, uništen i mislim da je krajnji rok da rečemo dosta neredu u gradu i stvarno mislim da je ovo bastion koji ne smijemo popustiti. Podržavam akciju za Marjan jer Marjan je zapravo o svih nas, ali svih nas pješaka. Naravno, u najboljem interesu je i za osobe s invaliditetom i radnike koji rade ovdje, ali ipak previše se dopustilo prolasku, slobodnom prolasku vozila ovdje, tako da jednostavno, zato sam tu. Pa zato što sam u potpunosti za ovaj cilj da Marjan bude bez auta, znači da možemo normalno biciklirati, šetati, ne znam, voditi ljubimce ili bilo što. Svakako provodi vrijeme na Marjanu, a da se ne misli može li nam se šta desiti. U jednoj park šumi zapravo nije misto autima. Ok, postoje situacija u kojima je potrebno ljude prevesti, osobe sa invaliditetom,
ljudi koji trebaju doći do plaže sa posebnim pristupom sa ljudima, ono, za ljude koji imaju štake, koji ne mogu, jer Split i nema takvih plaža, iako mi mislimo da ima, baš i nema, pa je Marijan zbog toga specifičan. Ali ovakve gluposti tipa doći igrat nogomet pa ti triba auto da napraviš taj jedan kilometar, stvarno nema smisla. Ono, nema ni smisla, mislim, doći autom u park, to je ko da ideš autom u WC. Među prosvjednicima je bio i Ante Čikotić, splitski gradski vijećnik, koji ističe važnost Marijana za Split. Ponosan je, kaže, na građane Splita koji su se okupili u tako velikom broju za ovako dobru svrhu. Pa Marijan je jedan od simbola Splita. Nažalost, svi simboli u gradu su na izdisaju. Trebamo vratiti taj stari sjaj. Znači, Marijan i treba bio Aza Mira. Mi smo već 3 tematske sednice o Marijanu napravili da zaštitimo ga, da park šuma, znači nema ni prometa, ni građanskih područja. Tako da, evo, logičan nastavak borbe i podržavamo, evo, i društvo Marijan i dnevnu dozu i društvo arhitekata i sve ove ljude dobre volje i ostale gradske vijećnike koji su došli podržati. Marijan je tema jedinstvena i trebamo svi imati oko toga zajednički stav. Nažalost, sad ga nemamo, ali nadam se, evo, da će buduća vlast, da ćemo napraviti da prva odluka bude ukidanje nepotrebnog prometa. Ono što može ostati je javni gradski prijevoz koji je ekološki i na taj način da ostane oaza mira za građane i posjetitelje. Za Marijan! Bez auta! Za Marijan! Bez auta! Za Marijan! Bez auta! Splićani su pokazali dobru volju i želju da Marijan bude i ostane rekreacijska zona. Sada je na gradskoj vlasti da odgovori njihovim zahtjevima. Gotovo da nema osobe na svijetu koja nije čula za tragičnu sudbinu Romea i Julije. Malo je onih koji znaju da se ista sudbina već dogodila i to kaštelanskom paru Miljenku i Dobrili. Romansa Miljenka i Dobrile pokrenula je manifestaciju u Kaštelima, čiji je cilj učiniti ga poznatim upravo po ovoj romantičnoj legendi. Tako će i ove godine biti održan program Dana Miljenka i Dobrile. Krajem srpnja i početkom kolovoza svake se godine u Kaštelušiću održavaju Dani Miljenka i Dobrile, u spomen na zabranjenu ljubav. I danas postoje dvorci obitelji Vituri i Rušinac, čije zidine čuvaju tajnu o zabranjenoj ljubavi dvoje mladih ljudi, koja se dogodila u drugoj polovici 17. stoljeća. Miljenko Rušinić i Dobrila Vituri zaljubili su se na prvi pogled, ali zbog svađe očeva plemića smjeli su se viđati isključivo u potpunoj tajnosti. Kada su njihovi roditelji saznali za romansu, Dobrila je stavljena pod strogi nadzor, a Miljenko upućen u duždevu službu u Veneciju. Dok je Miljenko sanjario o sastanku sa svojom dragom, Dobrilin otac pripremio je njezinu udaju za znatno starijeg plemića. Čuvši to, Miljenko je stigao iz Venecije u trenutku kada su mladenci izgovarali zavjete i prekinuo vjenčanje. Uslijedila je kazna za Dobrilu koja je poslana u samostan, a Miljenko je prognan u zatvor na otočić Visovac. Po Dobrilinoj dojilji koju je tamo upoznao, poslao je svojoj voljenoj Dobrili pismo koja je uspjela pobjeći iz samostana. Njezin otac angažirao je ljude da ubiju Miljenka, ali nije uspio u svom naumu. Ipak, lukavim planom javio je Dobrili i Miljenku da su se obitelji pomirile i da će organizirati vjenčanje kako bi ih vratio u grad Kaštela, što je završilo kobno za mladi par. Naime, nakon vjenčanja Miljenko biva ubijen, a Dobrila je izgubila razum i od tuge umire nedugo poslije smrti voljenog. Izrazila je želju da je pokopaju uz svoju ljubav, gdje i dan danas u crkvici Svetog Ivana u Rušincu stoji nadgrobna ploča pokoj ljubovnikom. Ova tužna romansa dobila je svoj nastavak u programu Kaštelanskog kulturnog ljeta. Obzirom da nekako Miljenko je Dobrila ipak dvorac Vituri Kaštelukšić, mi smo klapa iz Kaštelukšića, evo ja sam i rođena i odrasla i udala se u Lukšić, nekako sam i za tu manifestaciju posebno vezana i posebno mi je draga cijela ta priča, a drago mi je što je turistička zajednica i sve skupa što se pokrenula ta priča i oživila istinita priča zapravo o dvoje ljubavnika, Romeo i Julija, to je uvijek upitno što je bilo s njima, mi imamo eto pravu priču. Ove godine nositeljica koncertnog programa uz filmske večeri bit će ženska klapa Neverin. I strašno mi je drago i počašćena sam s tim što smo svake godine uključene. Znači, dive dolaze razne, evo sad ovu godinu je vana, a nekako mi smo tu kao neki poludomaćini. Tako da eto, nadam se da kaštelanskoj publici nismo dosadili, da ćemo im ponuditi nešto novo, nešto staro, ali da će eto nas ispratiti, možda ne jednako dobro kao vanu, ali makar eto nagraditi nas što smo tu svojim pljeskom.
publikom. Iako ovogodišnje kulturno ljeto broji nešto manje događanja nego što je uobičajeno, interes je velik, kako domaćih, tako i stranih gostiju. Svake godine upravo Dani Miljenka i Dobrile privuku još više ljudi koji se sliju u Kaštela kako bi oživjeli ovu istinsku ljubavnu priču koja je nažalost tragično završila. Sad nam za koji dan isto početkom kolovoza ide opet naša legenda o Miljenku i Dobrili. I evo, hvala Bogu, događanja ima, vidim ima nešto i turista. Vjerujem da će biti još kroz koji dan više i ajde, zadovoljni smo. Ovogodišnji Dani Miljenka i Dobrile održat će se od 7. do 9. kolovoza. U Trogiru je održana još jedna velika open air manifestacija. Trogirska kula Kamelengo ugostila je i ove godine pandemiji usprkos tradicionalni Moon Dance festival elektronske glazbe pod otvorenim nebom. Sedmu godinu za redom DJ-evi iz cijele Hrvatske okupljaju se u Trogiru na jednom od najvećih domaćih festivala elektronske glazbe. Kula Kamerlengo i ove godine ugostila je domaće i strane ljubitelje tehna, ali nažalost u manjem broju nego inače. Znači, Moon Dance Festival ove godine idemo u limitiranom izdanju zbog svima nam znane ove situacije epidemiološke. Znači, smanjen nam je kapacitet za 70%. Vrlo brzo je bila popunjena dopuštena kvota od 450 ljudi, a festival se može pohvaliti strogim pridržavanjem epidemioloških mjera. Na ulasku je bio postavljen antivirusni otirač za noge i obavezna dezinfekcija za ruke, nakon čega se mjerila tjelesna temperatura i zapisivali se osobni podaci posjetitelja. Unutra će biti dovoljno prostora za sve posjetitelje da imaju distancu, a kao što je rekao Capak, kod nas nema stiskavaca, pa onda svak pleše za sebe, tako da ne bi trebalo biti problema. Ovogodišnji festival stavio je naglaske na domaće izvođače, a headline nastup je svjetski poznati berlinski DJ koji nije prvi put na ovim prostorima, DJ Handmade. Znači, večeras je glavni gost Handmade, rezidentni DJ kluba Trezor iz Berlina, koji je već ovdje neko vrijeme na odmoru, tako da je super to ispalo. I domaća postava, pošto su mjere takve, znači, inzistirali smo na domaće i morali smo postaviti većinu domaće postave od Zagreba pa do Trogira, Splita, tako da vjerujem da će se ovaj put i domaći prikazati u malo boljem svjetlu nego inače, jer nisu imali ovi te udarne termine kao inače. El Komando, mladi splitski DJ, bio je zadužen za zagrijavanje publike. A pošto vrtim sad za 15 minuti, planiram odvrtiti nekakav set koji će onako uvesti u večer i zapravo pripremiti teren za nadolazeće DJ-eve koji će puštati pred i malo više ljudi, zagrijati atmosferu, napraviti pravu festivalsku zabavu. Hrvatska elektronska glazbena scena sve više i više raste. Kvalitetnih izvođača ima sve više, a parti i razni kolektiva mogu se pronaći svakoga vikenda. Pa odlično, mislim da podcijenjena možda od nas samih Hrvata, jer mi smo jako mali narod, 4 milijuna ljudi, to je ništa. I mislim da imamo taj kompleks malog naroda, pa se konstantno uspoređujemo sa zapravo najboljima izvana i samim time mi postajemo jako, jako, jako dobri. To je ko, ja sam skejto ko klinac, ovo što danas klinci rade jer gledaju nekakve videe, mi to nismo mogli sanjati. Tako da hrvatski DJ-i su jako dobri, hrvatski producenti su jako dobri. U natjecateljski nastrojenom glazbenom društvu bitno je razlikovati se od gomile i pronaći svoj zvuk. Ja DJ-am dosta dugo, mislim da ovo ljeto će biti oko 20 godina i ja nekako jako volim organsku, znači taj organski dio i house-a i Detroit techna i sam radim takvu glazbu, tako da zapravo koliko sam skužio, niko to na taj način baš ne vrti ko ja. Ima ljudi koji recimo vole organsku muzu, mislim da imam neki svoj vibe, neki svoj put koji nađem da povežem sve te nekakve žanrove i da to funkcionira. Pa mislim, bavim se sad već skoro 10 godina tim. Došao sam iz potpuno drugačije, kao mulac sam slušao nekak punk, metal i takvu glazbu. Kad sam otkrio elektroniku, prvo mi se svidila drum and bass glazba, ali kroz neke godine djelovanja počeo sam istraživati i drugačije zvukove, ali dan danas u svojim setovima se trudim imat taj drum and bass prizvuk unutar techno house, bass sfere ili kako god to nazivali. Među publikom prednjačili su domaći ljubitelji elektronskog zvuka, no bilo je i inozemnih posjetitelja. Apsolutni sam fan elektronske glazbe, jedan od najdražih rezidenata kluba Kocke večeras tu svira, otvara, tako da smo mega uzbuđeni i jedva čekamo se rasplesat kao i
kao i po običaju kad smo izvan ovako vanrednih mjera. Mi ništa ne očekujemo, a spremni smo na sve. Što god budu puštali, bit ćemo sretni. Ja sam iz Nizozemske i jako sam velik fan elektronske glazbe. Očekujem neke lokalne DJ-eve i tehnoglazbu. Tek smo prije nekoliko sati doznali za ovaj festival, a kako spavamo u Splitu, skočili smo na skuter i došli vidjeti što se događa. Da, definitivno sam fan. Očekujem jako dobar party večera. Zapravo ne znam što da očekujem jer me djevojka dovela ovdje, ali mislim da neću požaliti, jako sam uzbuđen. Iako je ovogodišnji festival bio znatno smanjen zbog epidemioloških mjera, Pero već priprema spektakl za iduću godinu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV Split za danas. U nastavku doznajte i kako nas vrijeme očekuje sutra. Lijepi vam pozdrav.